Svako nasilje me zabrinava i svako nasilje osuđujem, uključujući nasilje na strani radnicima. Ministar Poženović je na vlade dao izjavu, mi za to bilo u četvrtak nakon sjednice vlade, jer smo se tako i dogovorili. Prema tome njegov stav je i moj stav i smatramo da Hrvatska treba iskazati poštovanje i zakonskim okvirom i osobito ulogom poslodavaca, smještajem stranih radnika, ulogom agencija koji ih dovode, dakle cijeli cilj da se ta tematika uredi. Danas je bila jedna konferencija na tu temu na kojoj je govorio i predsjednik Sabora Jandroković. Što je ovdje bit? Bit je da Hrvatskoj treba ljudi na tržištu rada, treba nam ljudi u graditeljstvu, treba nam ljudi u turizmu i s njime povezanim djelatnostima, u prometu, uslugama i događa se ono što se događalo u brojnim državama Europske unije već niz godina. Mi taj trend nismo vidjeli do nedavno. On se donekle intenzivirao i mislim da je važno da imamo precizan zakonski okvir i da boravci stranaca koji dolaze ovdje raditi budu regulirani, a da se incidenti, jer ovo su ipak još uvijek samo incidenti, svedu na najmanju moguću mjeru, naravno da ih osuđujemo bez ikakve.